Dragi moji gledatelji, u današnjoj emisiji ću vam preporučiti izvanredne prirodne lijekove za liječenje jedne od najgorih bolesti što danas možemo zamisliti i stvara velikom broju osoba probleme, se naziva herpes zoster. Reći ću vam zapravo što je herpes zoster, koje prirodne lijekove bi trebali konzumirati, biti ćete oduševljeni i jako dobro pamtite današnju emisiju. Što je herpes zoster? Herpes zoster je jedna od 8 tipova virusa herpesa. Posljedica je sekundarne aktivacije varičela zoster virusa koji kod prve infekcije uzrokuje vodene kozice. Do reaktivacije ovoga virusa može doći uslijed slabljenja imuniteta, teške bolesti ili kod tjelesne ili emocionalne traume. Jedan napad herpes zostera najčešće bolesniku ostavlja doživotnu imunost na virus. Međutim, ponekad ovaj virus može javiti se više od jednom u životu. Kod osoba koje imaju slabiji imunitet, bolest može biti izrazito teška, te praćena rizikom od širenja u mozak, jetru i pluća. Dok se kod starijih osoba može javiti sindrom kronične boli koji može trajati mjesecima i samim godinama. I to je ono što je nevjerojatno bitno za reći, da kad vi ovaj virus dobijete sa vodenim kozicama, nažalost vama stoji u organizmu, čeka da jednog dana vaš imunitet značajno opadne. To je ono što ja svaki dan vidim u svojoj ordinaciji. Često dobijete upravo ovaj herpes zoster kad vaš imunitet iz nekih razloga značajno padne. On se aktivira u bilo kojem dobu vašega života i počne stvarati velike probleme. Koji je najveći problem infekcije? Za vrijeme zaraze vodenim kozicama taj se virus može probiti do korijena nekog živca u mozgu ili leđne moždini. Tamo virus može godinama mirovati dok se ne reaktivira nekakav fizički ili emocionalni stres. Stoga je vrlo teško odrediti period inkubacije kod herpes zostera. Kad se virus napokon reaktivira, mogu se javiti snažni bolovi u zahvaćenom području. Na koži povrh živca se stvaraju mjehurići, odnosno skupine mjehura. Glavni problem herpes zostera su upravo ti mjehurići koji su vrlo neugodni i dugotrajni. Herpes zoster je zarazan samo za one osobe koje nisu preboljele vodene herpese. Herpes zoster najčešće se javlja kod odraslih osoba iznad 50. godine života, a kod djece samo izuzetno. Herpes zoster se javlja kod ljudi koji imaju oslabljen imunološki sustav te kod osoba koje su podvrgnute liječenju samom kemoterapijom. I što mi moramo, dragi gledatelji, raditi? Dakle, mi želimo opet pokušati liječiti sa najboljim prirodnim lijekovima na svijetu za herpes zoster. I zato moja prva preporuka će biti da koristite nešto što se naziva beta-1,3 beta-glukan. Uzimajte ga po uputama na ambalaži, to je snažni prirodni lijek protiv virusa, bakterija i gljivica. Stimulira rad imunološkog sustava. Beta-glukan je jedan od najistraživanijih prirodnih imunomodulatora na svijetu. Riječ je o polisaharidu, odnosno šećeru koji potiče imunološki sustav, kako bi što učinkovitije obranio organizam od bakterija, virusa, gljivica i parazita. Beta-glukan pozitivno utječe na zdravlje srca, regulaciju šećera u krvi i jačanje imunološkog sustava, a koristi se kao dodatna pomoć u liječenju brojnih bolesti. Prirodno se ne nalazi u ljudskom organizmu, stoga je potrebno uzimati ga kroz hranu ili ovalnu obliku dodataka prehrane. A kod pojedinih stanja može se nanositi na kožu ili intravenski kroz infuziju. Beta-glukan se najčešće koristi za potporu imunološkom sustavu, pogotovo u riječi o osobama koja ima izuzetno oslabljenu imunološku funkciju. Ako ste me pratili malo prije, moji dragi gledatelji, govorio sam vam da vama će herpes zoster doći kada vaš imunitet značajno slab iz bilo koje situacije. I kada uzimate beta-glukan, zapravo beta-1,3 dakle glukan, možete ga kupiti u obliku dodataka prehrani, bez problema u obliku kapsula, sada odmah u dućanima zdrave hrane. Uzimajte ga, vaš imunitet će biti značajnije bolji i ovo je prirodan lijek za smanjivanje rizika od ovih svih bakterijskih, virusnih i gljivičnih infekcija, kao što je varičela zoster. I izvanredan prirodni lijek. Moja druga preporuka će biti L-lizin. Uzima se 1500 mg dnevno na prazan stomak. Pijte ga sa vodom ili organskim sokom. Nikako ga ne uzimajte sa mlijekom. Moja preporuka je da ga uzimate sa vitaminom B6 i to 50 mg i vitaminom C 100 mg. Što je lizin i kako djeluje? Lizin je esencijalna aminokiselina, što znači da ga tijelo ne može samo proizvesti, te ga moramo unositi kroz hranu ili dodatke prehrane. Bogati izvori lizina su meso, mliječni proizvodi, jaja, riba, soja, grah, spirulina. Lizin ima ključnu ulogu u sintezi bjelančevina i kolagena, a također pomaže u stvaranju enzima, hormona i antitijela. Djeluje kao koenzim A koji potiče proizvodnju energije.
Lizin se može koristiti kod simptoma stresa, tjeskobe i lošeg raspoloženja, zbog čega se često preporučuje kao dodatak prehrani. Lizin pomaže u očuvanju zdravlja zglobova i kostiju. Potiče sintezu kolagena, a preporučuje se kod afti, herpesa te jačanje stjenki krvnih žila. Ono što će biti naravno preporuka da obavezno, opet i ovo, kako sam moji dragi gledatelji, kupite jednostavno u dućanima zdrave hrane. Imate krasni organski Lizin Formula kapsulama, samo ga kombinirajte sa vitaminom B6 i vitaminom C, jer Lizin dnevno izvanredni prirodni lijekovi koji sigurno pomažu ukloniti herpes zoster na potpuno prirodni i siguran način. Moja treća preporuka će biti astragalus ili kozlinac. Rod je mahunarki koje rastu po cijelome svijetu, a zbog svojih pozitivnih djelovanja na ljudsko zdravlje pronašao je svoje mjesto u tradicionalnoj kineskoj i perzijskoj medicini. Korijen astragalusa se koristi kao lijek, najčešće u prahu ili kao tonik. Danas se astragalus kupuje u dućanima zdrave hrane, u obliku kapsula, tableta, tinktura, čajeva i krema. Standardizirane doze astragalusa nema, ali postoje razlike u dozama, ovisno o dobi, zdravlju i povijesti pojedinca. Čaj od astragalusa. Sastoji se jedna mala žlica suhog korijena astragalusa, 250 ml vode. Priprema. Korijen astragalusa stavite u vodu i kuhajte 10 do 15 minuta. Procijedite i možete dodati recimo kasnije kad se malo čaj ohladi, malo soka od limuna, malo recimo meda i pijete čaj od astragalusa. Njega možete piti 1 do 2 puta dnevno i konzumirajte ga recimo 15 dana, zaredom 15 dana pauze. Ovo je čaj od astragalusa, a možete kupiti i kapsule, recimo interesantna informacija da možete kupiti od astragalusa nešto što se nazivaju tinkture. Znate, samo one male bočice, tekućine, gdje imate krasan oblik astragalusa u alkoholu i vi kad kupite recimo tinkture po recimo 100 ml vode dnevno konzumirate 30 do 60 kapi astragalusa. Samo se nakapa u vodu, promiješa se pije se dnevno. Dakle, vi sami tu odlučujete koji su za vas zapravo prirodni lijekovi mogu vam pomoći. Jeste me zapamtili, moji gledatelji? Za današnju emisiju želim da zapamtite 3 čudesna prirodna lijekova za sprječavanje herpes zostera, da će biti beta-1,3 glukan, biti će nešto što se naziva astragalus i naravno obavezno ćete koristiti nešto što se naziva Lizin. Sve dodatke prehrani super jednostavno kupite u dućanima zdrave hrane. Moji dragi gledatelji, ako vi znate kakav prirodni lijek koji je pomogao vama u rješavanju ovakvih problema, komentirajte, pišite dolje ispod video zapisa, nemojte se stidjeti. Veliki broj osoba čita ove komentare, pa ako nekom možete pomoći, pomozite. Moji dragi gledatelji, htio bih vam još reći neke prirodne lijekove koji pomažu kod samog herpes zostera. To možete pogledati u ovom sljedećem video zapisu ovdje. Hvala lijepo što me pratite, moji dragi gledatelji. Bog vas blagoslovio kao je Bog vas blagoslovio i vašu obitelj. Vidimo se drugi puta. Lijepi pozdrav.